Posljednji dvoboj 34. kola igrali su na otužno praznom Maksimiru Dinamo i Hajduk iz različitih razloga zbog statičke nestabilnosti istočne i južne tribine uz epidemiološke mjere. Na kraju je bilo na stadionu oko 2000 gledatelja. Jedan i drugi sastav ušli su u ovaj dvoboj bez nekolicine igrača. Kod Dinama nije bilo Guardiola zbog kartona, te Perića, Leoca, Petkovića i Moharamija zbog ozljeda. Kod Hajduka Tahira je imao 3 žuta kartona, ozlijeđeni su već duže vrijeme Simić, Mujakić i Ismaili. Kod Dinama po prvi put na klupi ove sezone u svom drugom boravku Zoran Mamić odlučio se za praktički najjaču postavu koju ima na raspolaganju. Livaković na golu, Stojanović, Teofil, Dilaver i Mubađe u obrani, Ademi, Moro, Gojak u sredini, Konđor, Ivan Ušec i Kulenović naprijed. Prvi su zaprijetili domaćini, u 10. minuti pokušao je Ivan Ušec sa 7 metara, ali je poslao loptu preko grede. U 13. minuti Dinamo dolazi u vodstvo nakon ubačaja sa desne strane. Juranović loše prima loptu, Ivan Ušec to koristi i zabija za 1-0. U 20. Hajduk ima veliku priliku za povratak. Nakon ubačaja iza kuta, lopta je pogodila u ruku Ademija. Nakon pregleda snimke, sudac Ivan Bebek pokazao je na bijelu točku. Lopte se prihvatio najbolji strijelac Hajduka, Mijo Caktaš, i promašio 11 terac, pucao pored desne vratnice. Ali taj promašeni kazneni udarac nije obeshrabrio goste koji su nastavili s pritiskom i u 31. minuti došli do izjednačenja. Lopta je stigla do Eduoka u kaznenom prostoru koji se lijepo zagradio i ostavio loptu za mladog Marija Čujića koji postiže vrlo lijep gol za 1-1. U 37. pokušava Dinamo šutom sa ruba kaznenog prostora, bio je to Ivan Ušec, ali njegov pokušaj lako zaustavio Posavec. Uslijedilo je nekoliko dobrih prigoda gostiju. Čolina je nakon duplog pasa dobio priliku pucati sa 10 metara malo iz kosa. Njegov udarac zaustavio je Livaković koji je morao još jednom reagirati nekoliko minuta kasnije u 43. kada je Čolina centrirao, uklizao je Caktaš, a Livaković instinktivno obranio taj udarac. U 4. minuti sudačke nadoknade Dinamo je ostao sa igračem manje. Amer Gojak je u skoku laktom pogodio igrača Hajduka i vrlo brzo zaradio drugi žuti karton. Hajduk je ostao sa igračem više u drugom poluvremenu. Ta prednost igrača više nije se pretjerano vidjela na početku drugog poluvremena. Prvu priliku gosti su imali u 53. minuti kada je iz okreta pokušao Žajro, a to lako zaustavio Livaković. U 56. je još jedan pokušaj iz prekida. Nakon ubačaja iz kuta Dimitrov najviše u skoku, ali šalje loptu preko gola. Nakon ozljede Konđora ušao je u igru Mislav Oršić i odmah počeo stvarati probleme. Prvo u 60. a nakon toga u 61. nakon vrlo lijepe akcije u kojoj su sudjelovali Ademi i Stojanović, Oršić koristi pad Juranovića u kaznenom prostoru i zabija za prednost Dinama sa igračem manje pola sata prije kraja. Bilo je 2-1 za Modre.
U 68. Čolina je iznenada prošao driblingom pored Čuže, ušao u kazneni prostor i iz kosa pucao, pogodio okvir gola. U 72. Juranović ubacuje u kazneni prostor, Caktaš pokušava glavom, Livaković je spreman. 11 minuta prije kraja, opet je Dinamo zaprijetio iz protunapada. Ovaj put je pred Posavca izašao Ademi, ali vratar Hajduka to uspjeva zaustaviti. Minutu kasnije Hajduk se vraća u utakmicu nakon ubačaja Juranovića. Caktaš prebacuje na drugu vratnicu. Tamo je još jednom spreman Mladi Čujić koji zabija za 2-2. U 86. Hajduk potpuno okreće utakmicu. Nakon ubačaja Krekovića sa desne strane, Teofil je to pokušao izbiti, pogodio vlastitu mrežu. Hajduk je poveo 3-2. U 92. Kreković je pao u kaznenom prostoru, Bebek pustio da se igra dalje, da bi u 94. još jednom zaprijetio Dinamo, Dimitrov izbacio u korner. Nakon 2 godine Hajduk je došao do pobjede u Maksimiru, s kojom se približio na 1 bod Rijeci, s kojom igra u sljedećem kolu. Dinamo u pretposljednjem kolu HT prve lige gostuje kod Istre.